traži zvuk, ja tražim buku, razumiješ, buku treba naš, ovo je žešće od toga je. Kaj mišljati? Onda se meni sviđa, razumiješ. Razumiješ, sve je to isti kurac jebote kuj, svi zvuči isto i to je to razumiješ. Sada idem na mjesto gdje oni traži zvuk, razumiješ, ovo je žešće od toga. Zašto svi traži zvuk, ja tražim kaj mišljati, razumiješ, buku treba naš. Onda se meni sviđa, razumiješ. Hardcore rapper, hardcore rapper, hardcore rapper. Što je žešće od toga? Hardcore rapper, hardcore rapper, hardcore rapper. Što je žešće od toga? Hardcore rapper, hardcore rapper, hardcore rapper. Što je žešće od toga? Hardcore rapper, hardcore rapper, hardcore rapper. Što je žešće od toga? Ne možeš više jediti isti, razumiješ ono, slušati i nebiti. Sad se vratim na trećin, su stare godina za prijevod, da živim. Nije to ništa teško humoristički, to je samo trebala, ja sam sam isti kurac jebati baš, svi zvuči isto i to je to, razumiješ. Sada idem na mjesto gdje oni traži zvuk. Zašto svi traži zvuk? Ja tražim buku, razumiješ, buku treba naš, ovo je žešće od toga je. Kaj mišljati? Onda se meni sviđa, razumiješ.